5. razreda, dobrodošli u virtualnu učionicu iz hrvatskog jezika. Na današnjem satu učit ćemo o genitivu, drugome padežu. Promotrite imenice u sljedećoj rečenici. Sladoled od čokolade omiljeno je jelo svakoga djeteta. Na koja pitanja odgovaraju podcrtane imenice? Sladoled od koga ili čega? Omiljeno je jelo svakoga, koga ili čega? S obzirom na to da imenica čokolade izriče nešto neživo, odgovara na dio pitanja od čega. S obzirom na to da imenica djeteta izriče nešto živo, odgovara na pitanje koga. Prisjetimo se koji padež odgovara na pitanje koga ili čega. Kako nazivamo taj padež? Taj padež nazivamo genitiv. Dakle, genitiv je padež koji odgovara na pitanje koga za živo i čega za neživo. U sljedećim primjerima naučit ćemo što najčešće izričemo imenicama u genitivu. Pogledajmo prvi primjer. Ljubav majke. Koje ćemo si pitanje postaviti da bismo dobili odgovor majke, odnosno da bismo odredili u kojem se padežu nalazi imenica majke? Ljubav, koga ili čega? Što smo izrekli ovom imenicom u genitivu? Izrekli smo da ta ljubav pripada upravo majci, da je riječ o majčinoj ljubavi. Dakle, ovom imenicom u genitivu izrekli smo pripadnost. Komadić čokolade. Komadić koga ili čega? I u ovom slučaju vidimo da je imenica čokolade u genitivu. Što smo izrekli upravo tom imenicom u genitivu? Izrekli smo da je komadić dio čokolade. Znači, izrekli smo djelomičnost, dio nečega. Torta od koga ili čega? Od čokolade. Što smo u ovome slučaju izrekli imenicom čokolade? Izrekli smo da je torta građena od čokolade, da je čokolada njezin sastavni dio. Znači, ovom imenicom u genitivu izrekli smo građu. Nema nastave, nema koga ili čega. Imenica nastave je u genitivu. Što smo izrekli ovom imenicom nastave u genitivu? Izrekli smo da nečega nema, da je nešto izostalo. Dakle, ovom imenicom izrekli smo izostanak. Pogledajmo primjer kod djeda. Kod koga ili čega? Imenica djeda također je u genitivu. Što smo izrekli ovom imenicom djeda? Izrekli smo mjesto radnje, znači gdje se netko ili nešto nalazi. Prema ovim primjerima možemo zaključiti da se genitivom, odnosno imenicama u genitivu, u rečenici najčešće izriče pripadnost, djelomičnost, građa, izostanak i mjesto. Pogledajmo primjere još kojim se izriče građa. Torta od čokolade. Ovo u prvom primjeru torta od čokolade upotrijebili smo prijedlog od. Prijedlogom od smo upravo izrekli građu, znači da je torta građena od čokolade. Taj primjer možemo izreći na drugčiji način, a to je tako da imenicu čokolade preoblikujemo u pridjev. Pa građu možemo izreći i pridjevom čokoladna torta. Kuća od drveta. I u ovome smo primjeru građu izrekli prijedlogom od plus imenica u genitivu. Znači, izrekli smo da je kuća građena od drveta. Taj primjer možemo još izreći tako da imenicu preoblikujemo u pridjev, pa će glasiti drvena kuća. Dakle, uz genitiv koji izriče građu stoji prijedlog od.
i poželjno ga je, kad je god to moguće, preoblikovati u pridjev. Pogledajmo sljedeće primjere. Čokolada od Ivana. Je li ovaj primjer točno napisan? Jer imenica Ivana je u genitivu. Može li u ovome slučaju uz imenicu u genitivu stajati prijedlog od? Što smo izrekli ovim prijedlogom od uz imenicu u genitivu? Izrekli smo da je čokolada građena od Ivana. A može li čokolada biti građena od Ivana? Naravno da ne može. Dakle, ovaj je izraz netočno napisan. Njega trebamo ispraviti. A točno će glasiti Ivanova čokolada. Znači, potrebno je ovaj cijeli izraz od Ivana preoblikovati u pridjev, posvojni pridjev, Ivanova. Knjiga od Maje. Je li ovaj izraz točno napisan? Nije. Ne može biti knjiga građena od Maje. Pokušajte sada sami napisati točan ovaj izraz. Ako ste napisali Majina knjiga, tada ste točno riješili ovaj zadatak. Znači, u ovome slučaju smo izraz od Maje preoblikovali u posvojni pridjev Majina. Prsten od mame. Prsten nije građen od mame, dakle i ovaj je izraz netočno napisan i potrebno je izraz od mame preoblikovati u posvojni pridjev. Mamin prsten. Prsten od zlata. Može li biti prsten od zlata? Naravno da može. I ovaj izraz točno je napisan. Znači, ovdje smo prijedlogom od i imenicom u genitivu zlata izrekli da je prsten građen od zlata, da je zlato njegov sastavni dio. Dakle, taj je izraz točno napisan. Kako on još može glasiti, a da bude točan? Možemo izraz od zlata preoblikovati u gradivni pridjev. Zlatni prsten. Zapamtit ćemo da uz genitiv koji izriče pripadnost nikad ne stoji prijedlog od, jer prijedlogom od najčešće izričemo građu kada se nađe uz imenicu u genitivu. Kako bi glasile sljedeće imenice u genitivu množine? Sestra, koga čega nema, nema sestara. Pogledajmo, koji se to glas umetnuo unutar osnove riječi sestra? Umetnuo se glas A. Sljedeći primjer sunce. Kako će glasiti genitiv množine? Koga čega nema, nema sunaca. I u ovome slučaju vidimo da se unutar osnove riječi umetnuo glas A. Višnja. Koga čega nema? Nema. Višanja, višnja, višnji. Primjer višnja ima nekoliko oblika imenica u genitivu. I sva su tri točna, iako se prednost daje onome obliku u kojemu imamo ovaj glas A koji se umetnuo u osnovu riječi, višanja. Dakle, u nekim se imenicama u genitivu množine događa glasovna promjena u kojoj se umeće otvornik, to jest glas a neke pak imenice mogu imati nekoliko oblika za genitiv množine. Ponovimo. Genitiv je padež koji odgovara na pitanje koga za živo i čega za neživo. Njime najčešće izričemo pripadnost, djelomičnost, građu, izostanak i mjesto. Uz genitiv koji izriče pripadnost nikad ne stoji prijedlog od. Taj prijedlog dolazi uz genitiv koji izriče građu. U rečenicama su označene imenice u genitivu. Odgovori što je njima izrečeno. Nakon što se na slajdu pojavi svaki primjer, zaustavite video i pokušajte samostalno riješiti zadatak. Pojela sam komadić čokolade. Djelomičnost. Poklonio sam joj kutijicu od stakla. Građa.
Teško mi je bez prijatelja. Izostanak. Popeo sam se na vrh planine. Mjesto. Učim u sobi svojih roditelja. Pripadnost. Zapišite genitiv zadanih imenica. Također, nakon što se pojavi na slikokazu imenica, zaustavite prezentaciju i predavanje i pokušajte sami napisati oblik zadane imenice u genitivu jednine ili množine, kako je u zadatku zadano. Dijete, genitiv jednine. Djeteta. Cvijet, genitiv množine. Cvjetova. Klupko, genitiv jednine. Klupka. Gnijezdo, genitiv jednine. Gnijezda. Mačka, genitiv množine. Mačaka. Kruška, genitiv množine. Krušaka. Sada u svoje bilježnice zapišite plan ploče, ono najbitnije o genitivu. Zaustavite predavanje i prepišite. Pozdrav do našeg sljedećeg virtualnog susreta.